pobjeći zvijeri! Gađajte ga! Pobjegao je u šumu! Kako izaći odavde? Neka mi netko pomogne. Izgleda da ste u velikoj nevolji. Umorni ste, jel? Znate li kako bih mogao izaći iz ove šume? Naravno, ova je starica odrasla u šumi. Doista? Pokažete li mi put odavde, bogato ću vas nagraditi, što god poželite. Ne trebaju mi nagrade, umjesto toga poslušaj moju želju. Samo recite, ispunit ću vam svaku želju. Koliko ja znam, sam si otkad je kraljica umrla. I željela bih da moju kćer okruniš za svoju kraljicu. Ali ja se ne kanim ženiti. Dođi ovamo, kćeri moja. O, kralju, dobro nam došli. Vaša je kćer iznimno lijepa. Uistinu tako mislite, vaše veličanstvo? Da, preljepa je. Uistinu je preljepa. Dakle, ako ju oženite, ako mi obećate da ćete oženiti moju kćer, onda ću vam pokazati put iz šume. Ili vam je draže zauvijek ostati ovdje? Onda, kralju, hoćeš li oženiti ili ostaješ u šumi? Da, shvaćam. Dobar izbor. Ovo su moja djeca. Imaš uistinu prelijepu djecu, kralju. Ovo je vaša nova majka. Morate ju pozdraviti. Što vam je, djeco? Ja sam sada vaša majka. Morate me poljubiti. Prinče, što ti je? A ti? A šta je s tobom? Molim, o ne. Pustite nas na miru. Pa da. Što vam je svima? Morate slušati svoju majku, čujete li vi mene? Ja se bojim. Sad je dosta. Djeco, možete otići. Da, hvala, oče. Djeca su vam tako dražesna.
Nećete se! Ostanite mirni, čujete li? Dobro, dolazi ovamo vraže. Ajde! Idemo ovuda! Pobjegla je! Otišla je prema šumi! Znači, nitko nije ozlijeđen? Nije. Dobro. Ali bilo je tako zastrašujuće. Oče, došao si baš kad me htjela pojesti. Oče, kako je tako velika zmija uspjela ući u naše sobe? I kako je ušla kroz zatvoren prozor? Što nam se to događa? Pa, Haha, djeca su ti doista slatka. Oče, jesi li dobro? Da, dobro sam. Kako bi bilo da otputujemo u naš šumski dvorac, ha? Wow, pa to se miče samo od sebe. To je baš zanimljivo. Znači, to će nas voditi kroz šumu, zar ne, oče? Bez ovoga konca nitko vas ne može pronaći. Niti kraljica, niti ona zmija. Oče, nećeš ju više dovesti natrag, zar ne? Ni u kojem slučaju, zar ne, oče? Obećajem. Obećao sam ju učiniti kraljicom kad sam zalutao u šumi i kad mi je samo ona mogla pokazati put. A kraljevi moraju ispunjavati svoje obećanja. Kralj se vraća! Vraća se kralj! Oče, Otac je došao! Došao si! O, stvarno je došao! O, Bože! Pa to si ti! Dakle, tu ste se skrivali. Bježmo! Spasimo se! Braćo, pomozite mi! Pusti me! Dakle, to smo riješili. S ovime kraljevstvo napokon pripada samo meni. Gdje je naš otac? Pa to nije moguće. Braćo, gdje ste? Braćo moja, braćo, gdje ste? Laputovi. Braćo, što se dogodilo? O, sestro! O, braćo moja, tako mi vas je žao. Ona grozna vještica nas je pretvorila u labudove. Više se nikad nećemo vratiti u ljudski oblik. O, ne govorite to, nešto sigurno možemo učiniti. Nešto možemo učiniti. Nemoguće je, sasvim nemoguće. Nemoguće, nije nemoguće. Sigurno postoji način. Moram nešto učiniti za vas. Recite mi. Dobro, draga naša sestro, želiš li nam pomoći? Moraš šutjeti bez obzira na sve i ne smiješ se smijati punih 6 godina.
I tijekom tog razdoblja moraš nam sašiti 600 dijela od cvijeta krizanteme, a to je nemoguće učiniti. Znači, nema nam spasa. Nije tako. Ja ću to učiniti kako bi spasila voljenu braću. 6 godina neću progovoriti i neću se smijati. I sašit ću vam ta odijela od cvijeta krizanteme. Obećajem. Mogu vam pomoći, znam da mogu. Vi samo čekajte. Evo, sada moramo ići. Zašto? Zašto? Nemojte otići. Čekajte, Čuvaj pomoći ću se, vam. sestro. Nemojte otići. Čekajte, pomoći ću vam. Čekajte. Što se događa? Prinče, pogledajte na drvo. Evo tamo. Hej, mlada damo! Pa što radite tamo gore? To je opasno. Odmah siđite dolje. Kako si lijepa. Prekrasna je. Prelijepa je. Pomozite joj da siđe. Moram se vjenčati njome. Mlada damo, molim vas siđite. Ljubavi moja, zar ponovno šiješ? Sada kada si mi žena ne moraš više šiti. Ako ti je što potrebno, možeš samo nekome reći da ti to napravi i odmah će ti napraviti. Zašto mi se ne smiješiš? I zašto mi nikada ništa ne govoriš? Molim te, reci nešto, molim te. Ja... Nije važno. Sretan sam što si pokraj mene. Prinče, dobili ste dječaka! Dječaka! Sjajno! Došla je kraljica iz susjedstva s poklonom za dijete, kako pažljivo. Ona je pretvorila moju braću u labudove. Što ćemo sada? Ubiće nas. Hvala vam. Od srca vam hvala što ste došli. O, Bože, kakva lijepa princeza. Baš sretna prigoda. Molim vas, pokažite mi dijete. Što je maca popapala jezik? Ne smiješ se smijati u ovome kraljevstvu. Ne smiješ niti govoriti, zar ne? Hajde, reci nešto. Nema potrebe da šutiš 6 godina. Sada kad sam te našla nećeš više moći pomoći svojoj braći. Oni će ostati labudovi za sve vijeke vjekova. I imam jednu dobru vijest sad za tebe. Kralj je mrtav. Kada je saznao da ste svi umrli, da nema više svoje drage dječice, od šoka se razbolio. Što je? Bolje se dobro isplači, hajde. Toliko si šokirana da ne možeš niti plakati. Oče, to ne može biti istina.
Prinče, nešto se grozno dogodilo. O Bože, kako grozno. Kako je mogla pojesti svoje novorođeno dijete. Ova je princeza, prava vještica, o Bože! Vještica, princeza. Je li to istina? Prinče, ako ne govorim istinu, zašto onda ona šuti? Ona je vještica. Pitajte ju. Molim te, reci nešto. Molim te, reci. Prinče, vještice se moraju spaliti na lomači. Požuri i učini to, inače će ti ova vještica uništiti kraljevstvo. Spali je na lomači. Ali... Učini to ili će vas sve uništiti. Odvedite ju, spalite ju na lomači. Spalite vješticu na lomači! Molim te, reci nešto, bilo što govori, molim te, reci! Ipak vas nisam uspjela spasiti, braćo. Spalite ju! Braćo moja, tako sam nesretna što ništa nisam mogla učiniti za vas. Uspjela si. Danas je punih 6 godina od tvog obećanja. Spasila si nas, sestro. Braćo! Hvala ti. Sad mogu govoriti. Mogu govoriti! Hvala ti. Hvala ti. Slušajte me svi. Ova je žena vještica. Pretvorila je mene i moju braću u labudove, ubila je mojega oca i otela kraljevstvo. Ona je vještica! Gdje su dokazi? Princeza je vještica, pojela je vlastito dijete. Spasili smo dijete koje si bacila u šumi. Evo ti dokaz. Ti si vještica, ti! Da, pa što? Što? Ti si ih začarala? Da. I skoro sam vas sve prevarila. Nećeš nam pobjeći! Uhvatite je! Velika vam hvala. Moramo se vratiti u naše kraljevstvo kako bismo ispunili svoju dužnost. Čuvajte se i dođite u posjetu kad god zaželite. I molim te, usreći nam sestru. Hoću. Dođi. S Bogom, braćo moja! S Bogom! Čuvajte se! Uživajte s nama, jer smo na početku i svi su veseli, a tek smo na početku, jer ovo je put
plaču.